Pogledajte nebo puno zvijezda. Odaberite svoju. Neka ona bude vaša vodilja, vaš dio beskrajnog prostranstva. Upravo tu, ispod tog zvijezdanog neba, nalazi se planeta koju zovemo Dom. Upoznajmo je zajedno. Krenimo na put oko svijeta. Povešćemo vas na putovanje. Putovanje kao ni jedno drugo. Preko dalekih mora, koja zapljuskuju obale i luke tajanstvenih gradova, čije visoke kule, okupane svjetlom bajke, svjedoče o veličini ljudskog postojanja na ovoj planeti. Neukrotivi duh graditelja, koji ne priznaje ograničenja surove prirode i njene razorne snage, opasnosti vrtoglavih visina i iracionalni strah od mraka podzemnog svijeta, otkriće nam ponešto i o nama samima. Otkrićemo vam kako vatra i neodoljivi miris hrane brišu razlike među ljudima i običajima, jer ponekad se i bez pomoći viljuške i noža sasvim lijepo može utoliti glad. Lijepi maniri za stolom i higijena do koje uglavnom svi držimo, sada znamo, relativan su pojam, no ostaje činjenica da stvari postoje i onda kada okrenemo glavu na drugu stranu. Vidjet ćete kako nabavka hrane ponegdje i ponekad zahtijeva specijalnu opremu i posebnu vještinu, što cijelom bogatstvu šarenila boja, oblika i veličina daje poseban okus koji se ne zaboravlja. Susreti sa neobičnim ljudima, čija živopisna lica koja se ne zaboravljaju, izgledaju kao živjela sa stranice nekih starih knjiga, otkrili su nam ono neuhvatljivo oku i kameri. Da istorija i običaj nekih davnih vremena još uvijek žive u ljudima, prepličući se sa ovim sada. I opet iznova more, taj naizgled beskraj plavetnila u kome se ogleda nebo. Vodena staza na kojoj se kroz samo nekoliko trenutaka gubi svaki trag našeg putovanja od grada do grada, od zemlje do zemlje. Pokazat ćemo vam svu njegovu ljepotu, kroz skoro nestvarnu igru delfina, tih tajanstvenih morskih bića dragih svakom oku, koje ljudi često pogrešno nazivaju ribama. Pokazat ćemo vam kamerom zarobljene trenutke u kojima se cijeli taj svijet koji vrije od života umiri gotovo do nepomičnosti i pretvori u mirno ogledalo stopljeno sa gotovo istim plavetnilom beskrajnog horizonta. Pokušat ćemo vam dočarati njegovu nepredvidljivu čud koja ga u času od pitome vodene ravnice okupane suncem zna pretvoriti u pobješnjelog diva koji nema ni malo milosti prema beznačajno malim ljudima koji se bore ostati na njegovoj uzavreloj površini. Trudit ćemo se da ne propustimo niti jedan trenutak, jer ovo je priča života u kojoj je sve podjednako važno i u kojoj je svaki čas ravnopravni dio jednog ogromnog mozaika. Ali, kako svaki put počinje prvim korakom, krenimo od početka. Zovem se Nebojša. Mislim da mi je upravo to ime odredilo životni put. Nemam stalno mjesto prebivališta. Moja adresa je čitav svijet. Nisam siguran jesam li sam izabrao svoj put ili je put birao mene. Ne kažem da žalim zbog toga. Naprotiv. Do svoje 30. obišao sam gotovo čitav svijet i radio stvari na kojima bi mi mnogi pozavidjeli. Ponekad mislim da odlazim samo da bih se vratio i da se vraćam da bih opet otišao. Je li to prokletstvo ili blagoslov? Ne znam i ne postoji niko ko bi mi to mogao reći.
Kada gledam naprijed, vidim samo put. U posljednje vrijeme često mislim o stvarima koje imam samo ovdje, koji mi oživljavaju neki poseban osjećaj pripadnosti i sigurne luke. Taj posebni osjećaj kojeg nisi ni svjestan dok se ne nađeš negdje daleko, bez poznatih orijentira, bez poznatih lica, gdje imaš samo sebe i bezbroj puteva od kojih je svaki podjednako dobar i podjednako loš. I premda moje cijelo biće, uljuljkano u udobnost poznatog ambijenta, osjeća kako bi ovdje mogao provesti cijelu vječnost, negdje duboko rovari onaj poznati crv koji mi ne da mira i polako, ali neumoljivo osvaja misli. Dobro znam taj glas. Opet me zove na put i zavodljivo obećava da će biti veći od svakog do sada. Kako bi ovo izgledalo drugdje, na brodu recimo s treperavim odrazom mora umjesto ogledala? Kupanje poslije sigurno bi bilo zabavnije nego svako do sada, to je sigurno. Da li bi mi nedostajala udobnost moderne kuhinje ili bih se ipak nekako snašao? Može li se zamijeniti rutina odlaska u market po hranu nekim drugim načinom? Malo fizičkog napora sigurno me ne bi ubilo, a dobro je i za liniju. Prijatelji, sigurno bi mi nedostajali, ali novi su svuda oko nas. Treba samo sačekati da iskoče od nekud. Konačna odluka, samo što nije pala. Treba mi još malo vremena, samo mog, da se sjetim svega što je bilo i da u prošlosti potražim odgovore na pitanja koja su tu, stvarna, kao i ovaj zrak koji udišem dok plovim poznatim ulicama i uživam u blagom suncu rane jeseni. Ovaj osjećaj me neće prevariti, predobro ga poznajem. Mir je samo privid. Plovim kroz godine, unazad, u vrijeme koje svako od nas traži da mu bude savjetnik, tamo gdje nemam nikog, a opet u potpunosti imam samo sebe, gdje sam prvi put naučio da pobjedim strah i za nagradu dobio čitav svijet. Koliko nisko idemo, može li uopće niže, možda nam se digo zanos, al standard nam se ne diže, dani ponosa i slave i minusa na tekućem mi ne živimo, mi preživljavamo, šta ostavljamo našem budućem naraštaju, dugove, račune, rate kredita nas guše, a nemamo ni kune, kombiniramo, kako odgodit plaćanje, bar za 10 dana, jebo život kad na karticu se kupuje hrana, di smo sad, stara štednja se otopila, pošla na ono bitno, pojela se i popila, bez svega smo ostali, prenaglo nas je pogodilo, ko uopće zna što se to prek noći dogodilo. Koga ja pitam, brate, ko će mi dat odgovore, reci bilo šta osim da je moglo biti gore. Sve te tisuće hiljadarke, konjenici i rudari stavljani davno na stranu za neki san da se ostvari, nestali u brojkama, brojke ko snijeg okopnile dok mi smo preživljavali, životne stvari poskupile i di smo sad, napokon mirni, napokon slobodni, napokon u svojoj državi, al sad smo siromašni. Dali smo svoje snove za ovu zemlju i nije nam žao, usput se naš domoljub veći od nas pa pokrao sa višak. Radili, al nisu nas cijenili, mjesecima čekali da plate trud što smo uložili. Di smo sad, opet sve iz početka, za koliko nisko idemo od ponedjeljka do petka. Koliko danas vrijedi naš rad, imali smo sad, nemamo, di smo sad. Samo živimo iz dana u dan i svaki san davno nestao je izbrisan. Koga da pitam, brate, ko će mi dat odgovore, reci bilo šta osim da je moglo biti gore. Samo živimo iz dana u dan i svaki san davno nestao je izbrisan. Koga da pitam, brate, ko će mi dat odgovore, reci bilo šta osim da je moglo biti gore. I di smo sad, još čekamo bolje sutra, možda naivno se nadamo istim stvarima, dok iznutra cijeli sistem zakazuje. Nema pravde da nas štiti, nema poštene vlasti, sve sami konvertiti, obećanja su jeftine.
godina, a život je tako skup, pa su uzor kriminalci. Šta ćeš, nije narod glup, hoće standard, hoće lovu, hoće živit, hoće sve, a to čekaju i čekaju i čekaju i popizde, jer nema smisla, režije su visoke, minus je preduboko, sve to traje predugo. Narod puko, jedni kukaju što jučer bilo bolje, nek danas drugi divljaju galame, dok ih puca nacionalni zanos. I pitam te di smo sad, dalje radimo na crno ispod cijene, al do kad, ko će vratit dostojanstvo, ko će platit punu cijenu, dat nam toliko koliko vrijedimo, da stvari jednom krenu, više gubimo strpljenje, samo brojimo probleme, sve što imali smo nemamo i teško nam je breme, pa na kraju svako zapita se koliko nisko spao sam, kako onda ostat ponosan. Samo živimo iz dana u dan i svaki san davno nestao je izbrisan. Koga da pitam, brate, ko će mi da to odgovore, reci bilo šta osim da je moglo biti gore. Samo živimo iz dana u dan i svaki san davno nestao je izbrisan. Koga da pitam, brate, ko će mi da to odgovore, reci bilo šta osim da je moglo biti. Najvažnija stvar koju sam naučio u životu je da prepoznam pravo vrijeme koje dijeli dva svijeta u kojima je čovjeku suđeno da živi. Ovaj prvi, svijet misli i osjećaja, dao mi je odgovore koje sam želio. Došlo je vrijeme onog drugog, vrijeme za akciju. Samira sam našao tamo gdje sam i mislio da će biti i bilo mi je drago što se nisam prevario. Samir je umjetnik, jedan od onih plemenitih ljudi koji na svijet gledaju nekim drugim očima da bi ga ponovo izgradili i dali značenja koje većini ljudi promiče. Znamo se cijeli život i ponekad mislim da poznaje moju dušu bolje nego ja sam. Želim mu ispričati o svemu što nosim u mislima. Znam da će me pažljivo saslušati. Možda ću na trenutak na njegovom licu vidjeti sjenku zabrinutosti, a onda opet osmijeh koji kao da kaže: idi i juri svoje lude snove. Samira treba posebno pripremiti, zato ovaj susret namjerno traje samo nekoliko kratkih trenutaka. Volio bi da zajedno krenemo na ovo putovanje, kao u pričama, dva prijatelja, rame uz rame, u dobru i zlu. Vidjet ćemo se uskoro. Potrebno mi je da ove nemirne misli koje preskaču jedna drugu dovedem u neki red. Odredim im mjesto i ulogu. Želim ih vidjeti na papiru, zapisane i konačne, makar na tren, iako znam da ništa ne može odgovoriti na pitanje koje mi pali maštu i od kojeg strepim. Šta me čeka? Otišao sam skoro predaleko kada se pojavio Staja, tjerajući osmijehom crne misli. Jedva čekam da mu ispričam sve o putovanju na koje se spremam, dugujem to njegovom beskrajnom prijateljstvu. Znam da mogu računati na njegovu podršku i par korisnih savjeta. Ubrzo sjedim u društvu Elmira i Adnana, braće i vlasnika produkcijske kuće Artur. Na ovom mjestu plan treba dobiti konačne konture. Znam da sve što im pričam na prvu zvuči ludo, ali uzdam se u njihovo prijateljstvo i nepogrešivi smisao za dobar posao. Elmir je direktor produkcijske kuće Artur, svestran čovjek. Magistar elektrotehnike, a menadžer kreativne produkcije. Veliki čovjek sa velikim osmijehom. Iz naše dosadašnje saradnje znam da svaki posao kojeg radi uspješno dovede do kraja. Porodicu voli više nego išta na svijetu. Ako sam ikada upoznao dva čovjeka koji se savršeno nadopunjuju, onda su to Elmir i Adnan. Adnan je kreativni direktor Artur produkcije. Čovjek koji savršeno razumije moje ideje i pretvara ih u pokretne slike. Zasluženo nosi reputaciju jednog od najboljih u branši. Da nije pronašao ljubav svog života, bio bi sa mnom na putu oko svijeta. U to sam siguran. Poznaje mnoge režisere, no samo sam njemu mogao povjeriti da ispriča moju životnu priču. Već dugo priželjkujem da opet radimo zajedno. Osjećam da bi ovo mogla biti prava stvar. Predlažem saradnike, vrhunsku ekipu iz cijelog svijeta. Pominjem Gorana, trenutno je u Africi, ali dovoljno je da samo pozovem. Naravno, Goran nije mogao doći za 15 minuta, ali smo odgovor dobili za 5 sekundi. S nama je, nije ni bilo sumnje. Takav je Goran. Vodi najveću kompaniju za iznajmljivanje televizijske opreme u Južnoj Africi. Njegovo bogato iskustvo će nam pomoći kod odabira potrebne tehničke opreme koju ćemo koristiti na putu oko svijeta. Koja kamera, kakav mikrofon, selotip ili duct tape, Goran sve zna. Kao i uvijek do sada, već nam sprema opremu koja će izdržati najteže uslove
koji nas čekaju na ovom putovanju. Ovo putovanje zahtijevaće posebnu psihičku čvrstinu i spremnost, zato je tu Maja, psihijatar i moja starija sestra. Logično, bila je moj prvi i jedini izbor. Trenutno je u Australiji, čujemo se skoro svaki dan i već zna sve o putovanju na koje se sprema. Na Maju sam se uvijek mogao osloniti. Mogu i sada, iako znam da je svjesna svih opasnosti koje me čekaju. To mi strašno puno znači. Igor je filmski režiser, moreplovac i sin Jure Šterka, legendarnog slovenskog moreplovca koji je potpuno sam nekoliko puta oplovio svijet, vjerovali ili ne, na 600-metarskoj jedrilici koju je sam napravio. Dok smo radili montažu njegovog zadnjeg filma u Sloveniji, Igor mi je puno pričao o svojim i očevim avanturama, što me je možda i navelo na ovo što sada radim. Njihovo pomorsko iskustvo i spremnost da pomognu kada god to bude potrebno, bit će nam od neprocjenjive vrijednosti. Jasenko je naš čovjek za vezu. Stručnjak za telekomunikacije bit će neophodna spona između nas, negdje na dalekim morima i svijeta na kopnu. Željko je adrenalinski ovisnik. Iako je po zanimanju grafički dizajner, život ne provodi samo ispred kompjutera. Njegova strast su ekstremni sportovi, a njegovo iskustvo preživljavanja u ekstremnim situacijama je nezamjenjivo. Faruk je upravo onaj koji zna moje konfuzne misli pretvoriti u svima jasne riječi. Njegov spisateljski dar omogućit će da se ova naša velika avantura pretoči u priču. S njim je naša ekipa skoro kompletna. Fali još samo brod i neko da ga vozi. I evo ga konačno, ponosni kapetan jedrilice koja će nas ponijeti na ovo putovanje puno neizvjesnosti. Senada sam nakon dugo godina sreo u Tuzli i ispostavilo se da je kopno zamijenio za more. To je zatvorilo krug i krenula je produkcija emisije. Brod je spreman, vrijeme je da se krene. Sve je tu. Ja, more, brod i njegov kapetan. Zove se Senad Šfraka. Ne znam mnogo o njegovoj prošlosti, samo nekoliko faktografskih podataka. Rođen je 1964. godine u Tuzli. U rodnom gradu završio je matematičku gimnaziju, a visoko obrazovanje stiče u Zagrebu na Akademiji dramske umjetnosti. Životni put ga potom odvodi u Francusku, gdje 7 godina radi u američkoj ambasadi u Parizu. Prelomni trenutak u njegovoj biografiji, bitan za ovu priču, je avgust 2003. godine. Od tog momenta jedrilica Alea, na kojoj smo sada, postaje mu novi dom, a Barba novo ime. Zašto je Barba, Bosanac na izgled ni po čemu različit od drugih, odlučio udobnost jednog zamijeniti neizvjesnošću drugog života, ne znam. Čini se da niko ne zna pravi odgovor na to pitanje. Jedni kažu da je Barba na kartama dobio gusarsku mapu koja vodi ka zakopanom blagu. Drugi pak vele da je krenuo u potragu za idealnom ženom. Oni koji vjeruju da su bolje upućeni tvrde da je Barba krenuo u potragu za samim sobom. Svi ovi razlozi izgledaju podjednako nevjerovatni i podjednako moguće. Ne znam, dosta me muče i moji sami. Prva etapa našeg putovanja krenula je iz Jadrana i uslovno bi je mogli nazvati krstarenje. U mom konkretnom slučaju krstarenje je predstavljalo generalnu probu pred veliko iskušenje. Trebao sam naučiti puno toga. Zvuči čudno, ali ništa nije jednostavno, pa ni složiti brodsko uže. Sve stvari koje se nalaze na brodu zahtijevaju posebno rukovanje i održavanje, jer svakog časa mogu biti od presudne važnosti. Barba objašnjava kako treba razviti jedre i koristiti vjetar, kako se koristi kompleksna oprema za navigaciju, kako čuvati hranu i kako bez fatalnih posljedica obaviti neke jednostavne stvari koje na kopnu radimo i ne misleći o njima, kao što je na primjer pripremanje doručka na brodskom šporetu ili jednostavni odlazak na WC.
Morao sam novim životnim okolnostima prilagoditi cijeli sistem razmišljanja, a stare, kopnene navike zamijeniti novim. Pored toga nisam mnogo znao ni o samom sebi u ovoj novoj životnoj ulozi. Imam li možda morsku bolest? Hoću li biti na visini zadatka ako postane gusto? Nije bilo mjesta strahu, u stvari, nakon samo nekoliko dana već sam bio zaljubljen u život na brodu, a postupnu transformaciju od suhozemca u brodskog čovjeka, čovjeka od mora, više ništa nije moglo zaustaviti. Reći ću vam nešto i o prevoznom sredstvu kojem smo poklonili povjerenje i svoje živote. Alea je duga 29 stopa ili prevedeno na metrički sistem oko 9 metara. Kreće se na dvostruki pogon, na jedra i motor. Motor ima 10 konjskih snaga i napaja se gorivom iz rezervoara zapremine 50 litara. To je i logično jer napravljena je za jedrenje, a motor se koristi samo kao ispomoć. Stoga jedra treba koristiti kad god za to ima prilike i dobrog vjetra. Konstruktor je Aleo opremio rezervoarom za pitku vodu od samo 70 litara, stoga vodu treba brižljivo rasporediti i pažljivo čuvati. U potpalublju se nalazi sve. Navigacijski pult, prostor za spavanje i kuhanje, dnevni boravak i toalet, sve u svemu, čitav stan smješten u 10 kvadrata. Za sada toliko. Čim bude prilike, ispričat ću vam više. Čeka nas plovidba kroz prvi od 3 ljudskom rukom izgrađena morska prolaza, Korinski kanal. Kanal je dugačak 6,3 km i građen je u periodu između 1881. i 1893. godine. Ovaj uski morski prolaz zbog svojih dimenzija nikada nije postao pristupačan za velike prekookeanske brodove, ali je za našu jedrilicu bio više nego dovoljan. Prvi dokumentovani pokušaj izgradnje kanala na ovom području zabilježen je još u 7. stoljeću prije nove ere. Proći će mnoge godine prije nego ovaj veličanstveni građevinski poduhvat ugleda svjetlo dana. Statistika kaže da u današnje vrijeme kroz ovaj kanal godišnje prođe 11.000 brodova, među njima i naša Alea. Od Korinta put nas je dalje vodio kroz Egejsko more prema Turskoj, pa dalje preko Sredozemnog mora do Egipta. Tu će početi naša afrička avantura. Kroz Suetski kanal u Crveno more, moreplovcima poznata kao jedno od najljepših, ali i najopasnijih na svijetu. Posjetit ćemo zemlje koje leže na njegovim obalama, Sudan i Eritreju, a onda, kroz tjesnac Suza, koji sa razlogom nosi to ime, uploviti u Adenski zaliv. Biće tu prvi puta da Aleu zapljusnu talas Indijskog okeana. Upravo to područje poznato je kao poprište čestih piratskih napada, stoga nećemo zaboraviti savjete onih koji su ranije plovili tim vodama, da ovaj dio puta ne prolazimo sami, već da potražimo društvo drugih jedrilica na koje naiđemo. Zajedno će nam biti bezbjednije i lakše ostaviti Jemen i Oman iza sebe, a onda nas čeka prvo vatreno krštenje. 2600 km neprekidne plovidbe do Indije. Do indijske obale trebamo stići do kraja proljeća, kada za plovidbu povoljni sjeveroistočni monsun mijenja period kiša i uragana. Tu ćemo ostati jedno vrijeme i razmisliti kako dalje. Toliko za sada. Nove avanture očekuju nas za 7 dana. Vidimo se tada.